Ja sam potpisao na četverogodišnji ugovor sa Oransoda Cantù. To je mjesto blizu Milana. A, i moj dragi trener je tamo bio trener također u Cantù. Međutim, ja sam jedini igrač, vjerojatno i sportaš, kojemu nikada nisu dali dozvolu da ode igrati u inozemstvo. Nisu znali što, pa su nakon par mjeseci donijeli odluku da niko ne može više izići vani dok ne navrši 30 godina. Međutim, to nije čak bio ni automatizam, na primjer, navršiš 30 godina i odeš vani. Ne, ako budeš dobar, pustit ćemo te, a ako budeš zločest, ej, nećeš ići. Ja sam uvijek bio zločest izgleda i nisu mi nikada dozvolili da li dozvolu da ide vani. Prema tome, kad s tog aspekta sve to gledam, te spletke, priče, dogotvorište i tako dalje, zašto se to tako dogodilo? Ja sam vrlo dobro znam zašto je to bilo, ali sad nije tema dana o tome, ali samo malu digresiju o tim stvarima, kako se ponašalo prema određenim ljudima koji su znali kritizirati savez i ponašanje u tom našem savezu. Ja sam rekao, moje su grijesi bili da sam ja lajao po novinama i pisao savezu, da je košarkaški klubovi, i moj klub Zadar, je li, da je košarkaški odnos igrača i kluba robovlasnički. Jer je kad sam izrastao u klubu, na primjer, potpisao pristupnicu i ja sam praktički doživotno bio član ovoga kluba, ako mi klub ne da istupnicu, što je nepravedno. A amater sam. Igram iz zabave. Dobro igram samo zato da bi se zabavio. A imam profesionalne obaveze. Reprezentacija klub. Reprezentacija igrač, pardon. Također robovlasnički odnos. Ako ja se dobijem poziv u reprezentaciju i odbijem ga, onda sam odmah kažnjen 2 godine neigranja. Ako ne donesem liječničku dokumentaciju da sam bolestan i da zbog bolesti ne mogu igrati. Ali njih u savezu nije zanimalo da li ja imam kako učin, imam stipendiju, mogu li se prehraniti, mogu li se obući, to nikoga nije zanimalo. Njih je zanimalo samo da mi napravimo propagandu za našu dragu domovinu i to je sve što su oni nama uzvraćali. Pošto se ja to javno kritizirao, to je bila odmazda i nikada mi nisu dozvolili da ode van. U tom desetljeću, 65. do 75. košarkaški klub Zadar je 5 puta prvak Jugoslavije. I 70. godine smo uzeli kup. Znači, u jednom segmentu desetogodišnjem mi smo osvojili 5 na svake druge godine i još i kup. I sad bi trebalo jasno kazati, gospodo, skidamo vam kapu, vi ste čudo, a jesmo bili čudo, jer mislim, filozofiju košarkaškog koju sam ja unio u košarkaški klub Zadar je bila evropska avangarda u trenažnom procesu i u filozofiji košarkaškoj. Jer rezultati su mi dali za pravo. A, na primjer, u Zvezdi u to vrijeme, ali, bili su najbolji treneri na svijetu i sad, recimo, od 45. do 55. Crvena zvijezda je in row, ono što kaže, 10 puta prvak Jugoslavije, to je istina. Ali onda je bilo, znači, koncentrirali su kvalitet u jednu momčad. Kad se to završilo, kad su svi išli svojim kućama, Zvezda od 55. pa postavimo jedno pitanje, objektivno, do 90. koliko ima godina? 35 godina. Imali su logistiku fantastičnu Jugoslavijskog saveza, najbolje trenere, od Žeravica pa dalje, da neću ne nabrajati, Nikolića, Cadgor, koji su sve bili tamo treneri. I u 35 godina oni su osvojili, šta mislite, koliko prvenstava? Jedno. I oni su uvijek genijalci, pametni, čudesni. A mi smo, kod nas je nešto, dogodilo se nešto u Zadru, kao eto. Nikada nismo bili valorizirani na pravi način što, koji smo mi obol dali svjetskoj i evropskoj košarci, a pogotovo osobno meni. Nikada to zadovoljstvo nije dato.
Znači, osvojili smo naslov prvaka države. A nota bene, u međuvremenu, ja, znači, 67. prvaci smo Jugoslavije, 68. prvaci Jugoslavije, 68. kolovoza, prvog kolovoza, ja odlazim u Italiju, angažiran sam za trenera u Gorici, Splugen broj Goricija, druga talijanska liga, i ja sam ih uveo u prvu ligu i ja sam od 68. do 70. trener u Gorici. I dolazim igrati ovdje utakmice prvenstva Europe, a u 69. do 70. Krešo Ćosić već 69. otišao u prvo. Znači, njega nema ovdje. I šta se događa? Zadar bez mene i pokojnog Kreše ispada iz lige. Ja sam 7 puta iz Gorice dolazi ovdje igrati za Zadar, da ne bi Zadar ispao iz lige. A to se zaboravlja. Kaže Lisica da se stara dobročinstva zaboravljaju, da ne važe. Na tom da ne govorim o ostalim tim stvarima što se dogodilo. Pa sam poslije igrao dalje do svoje 40. godine. I mislim da u svemu tomu na neki način uz moje kolege koji su dali veliki obol, kao što je bio pokojni Krešo, dali su i ostali, pokojni sada, nažalost, i Valčić, Bruno Marcelić, Jerak, cijela te generacije koji su dali veliki obol košarci, onda Perinčić, Kroče, pa poslije pa ostala mlađa generacija koja sam ja sve trenirao, praktički bio im trener i stvorio kao igrače, od Popovića, Matulovića, Skroče, Komazeca, Vrankovića, da ne znam ko će da brojati koliko ih je sve bilo, i opet smo uzeli prvenstvo 86. godine. Ove 4 godine kao direktor košarkaškog kluba Zadar sastavio sam te momčadi i u 4 godine opet smo uzeli 5 trofeja. Znači, 2 naslova prvaka Hrvatske i 3 kupa Krešimir Ćosić. I igrali smo u međuvremenu sve finale, i Final 8, i Final 4, i sa mladim selekcijama, i moj sin Roko Đerđa, i on je osvojio 2 naslova prvaka i sa juniorima i kadetima, i 4 prvenstva smo sa mladima osvojili dalje, ali opet moj posao ne vrijedi i istjeram se i kluba kao zadnje govno. Da mi u 20 zadnjih skoro godina, tako toliko će proći, da nismo niti blizu medalje. U svijetu znači samo medalja da nešto značiš. Ti možeš napraviti jedan kiks na jednom prvenstvu, pa biti 6., 7., 8., nije bitno to. Može se, svakom će se to može dogoditi. Ali 20 godina, konstanta, to je katastrofalno. I šutiti. To je sramotno. Ili danas da mi govorimo o košarci u Zadru. Da. Uzmite danas novine, aktualno, pogledajte tabelu i gdje se nalazi košarkaški klub Zadar. Pa to o čemu treba govoriti? Stanje, ravnanje i znanje je danas verificirano gdje? Na tablici, koliko si utakmica odigrao, koliko si izgubio, koliko si pobjedio i gdje se nalaziš na tabeli. Znači, a mi smo bili u zadnjika kad sam bio non stop na vrhu, osvojili smo 2 naslova prvaka i još 5 trofeja sam doveo gradu i košarkaškom klubu Zadar. I šta sam doživio? Vrijeđanje i pljucanje. Gdje ja živim, ja stvarno ne znam. A od starih Grka, ja sam na Olimpu bio. Bio sam gdje su se odvijale olimpijske igre, zato se zove Olimpijada. Vidio sam, imao sam priliku, čast vidjeti veliki Fidija gdje je napravio Apolona od zlata i slonovače. I oni su svoje prvake i svoje šampione koji su osvajali medalje slavili kao bogove ili polubogove. A kako se mi ponašamo prema nama? To je sramotno.
Poruka je da vjeruju u sebe i kad rade jedan posao da ga radu s ljubavlju, entuzijazmom. A onda sve ostalo će doći. Među, kad je narod pošten, vrijedan, rekao bih na neki način objektivan, da će onda na neki način slaviti na pravi način te svoje velike sportaše. Jer mi ne možemo zatvarati oči pred veličanstvenim našim sportašima koje imamo u Dalmaciji, u Hrvatskoj danas. Od Blanke, Kosteličke, da ne govorim tamo i o našim, šta znam, vaterpolistima, plivačima nekim i tako dalje. Sve to su veliki ljudi koji su zaslužili pažnju, itekakvu pažnju ovog, rekao bih, naše cjelokupne nacije i svih institucija, da ne govorimo o olimpijskim odboru i olimpijskoj, rekao bih, našem savezu i kako god hoćete, svih saveza, da bi trebali na neki način te naše ljude daleko puno više pratiti, poštivati ili sad, recimo, što se događa oko Faha i tako dalje i tako bliže. Mislim, to su već na neki način vrlo dobro poznate meni stvari, jer na neki, on je još sjajno prošao u odnosu kako sam ja prošao u Jugoslaviji i tako dalje, pa i u Hrvatskoj.